Dan nakon do sada najvećeg uspjeha u karijeri, Istok Rodeš u rodnom gradu sliježe dojmove. Meni u stvari najviše to da se, ajmo reći, konačno desilo neki dobar rezultat za koji stvarno od ovoga dosta teško radim. I da su konačno, ajmo reći, neke stvari sjele na svoje mjesto, tako da mi je pali jedan veliki teret s leđa i radi toga sam najsretniji, a to da mogu, to znamo, ajmo reći, već i od prije. Ne. Prvu vožnju Rodeš je završio na 14. mjestu, a još je bolji bio u drugom laufu koji je sjajno odradio i ukupno s četvrtim vremenom druge vožnje u konačnici osvojio 6. mjesto. Oba dvije vožnje su bile dosta dobre, bilo je nekih sitnih greškica. Ja sam sa skijanjem općenito zadovoljan, to je sad sa zadnjih recimo nekih 10 dana ili 2 tjedna nekako prosječno skijanje moje sa treninga. Tako da je to dobro i nemam tu kaj treba biti zadovoljan. Ne. Do sada je Rodešov najbolji rezultat bilo 7. mjesto u svjetskom kupu koje je osvojio u Madoni di Campiglio i na Snježnoj kraljici u Zagrebu. Ovaj rezultat važan i za samopouzdanje mladog skijaša čiji je početak sezone poremetila ozljeda, no čini se kako se Istok ponovno vraća u pobjedničku formu. Ja sam stvarno puno trenirao, mislim treniram stalno puno, ali ove godine u toj karanteni koja nas je sve zadesila sam stvarno jako puno trenirao i ono, praktički sam doma. Fizički sam u formi bio, mislim, kako i nikad nisam bio ni blizu. I stvarno sam bio optimističan na početku sezone i onda se baš u krivo vrijeme desila ta ozljeda. I onda ono, uđeš u sezonu, uhvataš se iz trke u trku, nisi u formi, onda par loših rezultata, pa psihički padneš pa ovo, pa ono. I onda tak se sve nekako, ne znam kako uopće to pišem, glupo odigralo ili ne znam kak drukčije. I onda kažem, ja sam tek sad osjetim da sam ušao u formu jer vidim na treningu sam opet. Ja kad sam u formi, ja sam na treninzima među najbržima ili najbrži. Možda sve ove sezone nije bilo onako kako je planirao, ali razloga za optimizam ne nedostaje. Ima sigurno dosta pozitivnih strana iz ove sezone za izvuć i za sljedeću sezonu i mislim da ja ću sigurno nastaviti trenirati ovaki još teže nego kad sam trenirao do sad, tako da ću sljedeće sezone biti još bolji, još jači fizički i onda nadam se da ću jedne godine iz skijaški ući u sezonu na toj razini na kojoj bih htio i pokazati stvarno kaj ja mogu. Do kraja sezone Istoka očekuje još jedna utrka svjetskog kupa, ona u Kranjskoj Gori. Za finale s nekakve realne strane je teško gledati da budem se ja sad kvalificirao. Za to bi mi trebala pobjeda, pitanje je da li bi mi pobjeda bila dosta u Kranjskoj Gori, ali o tome uopće ni ne razmišljam na taj način. Ja bih htio u Kranjskoj Gori pokazati još jedanput moje ovakve dvije vožnje i napraviti još jedan ozbiljan rezultat i ja bih s tim bio zadovoljan da tako finiširam sezonu i onda se početi spremati za sljedeću olimpijsku sezonu.